Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas spremam popularnu slasticu koja se često pravi u ovo doba godine, ukusnu salamu od oblatni. Ova salama, a neki je nazivaju i roladom, sprema se brzo i ne pretjerano teško. Glavni sastojak nadjeva je čokolada prožeta s finim ptiber keksima i orasima, pa možete biti sigurni kako će se dopasti gotovo svima. Idealna za sve prigode, a pogotovo za popodnevni zalogaj uz čaj, kavu ili mlijeko, ova slastica klasik je kojem se uvijek rado vraćamo. Pridružite mi se i pogledajte kako možete napraviti ovaj fini recept. Za današnji recept trebamo tamnu čokoladu, maslac, šećer, jaje, mljevene orahe, ptiber kekse i oblatne. Izradu ću početi mljevenjem ptiber keksa, to su keksi sa velikim udjelom maslaca. Imate ih kupiti bilo gdje. Kekse meljem u više tura da bi se što bolje samljeli. Ako su vam se keksi zalijepili za stjenke blendera, odmaknite ih sa žlicom da lakše izađu van. Keksi su samljeveni i spremni za daljnji postupak. Natrgat ću čokoladu na komadiće, na taj način će se brže otopiti na pari. Evo ga, upalit ću štednjak i prebaciti čokoladu. Čekat ću da voda zakipi. Čokolada se počela topiti i bit će fina, gusta, sjajna. Miješam je cijelo vrijeme da brže bude gotova. Prekrasna je. Evo ga, skoro je gotova. Ugasit ću štednjak. Maknut ću sada čokoladu sa pare. Ako i vi to radite, uzmite nekakav predmet da vam nije vruća posuda. I dobro ću sve izmiješati. Otopljenu čokoladu ostavit ću sa strane da se ohladi. Dok se čokolada hladi, na pari ćemo pripremiti drugi dio smjese. Narezat ću maslac. Brže će se otopiti. Tako. Maslacu ću dodati šećer. I to ću miješati da se otopi. Maslac se počeo otapati, a uz njega i šećer. Miješajte cijelo vrijeme. Šećeru treba malo više vremena nego maslacu da se otopi. Smjesa postaje gušća. Kad je smjesa postala svugdje podjednako gusta, stavite je sa strane. U nju ćemo sada dodati jedan žumanjak. I nastaviti miješati. Kad ste dobro promiješali, vratite smjesu nazad na štednjak. Cijelo vrijeme miješajte da se smjesa dobro poveže. Kad ste dobili homogenu smjesu, ugasite štednjak, ali nemojte micati posudu. I u smjesu onda dodajte prvo mljevene kekse. Povežite ih potpuno sa smjesom. Tako. Kad je sve postalo homogeno, unutra ubacite mljevene orahe. Opet sve izmiješajte. Malo mi je ispalo sa strane, srećom ne previše. Uzet ću kutlaču, s njom će mi biti lakše sve zamiješati. Nema veze što je unutra trag čokolade jer čokolada i onako na kraju dolazi u smjesu. Vrijeme je za čokoladu. Ovo mi je najdraži sastojak. Sve ću dobro izmiješati. Nadjev poprima svoju pravu boju. Čokolada u njemu mora biti ravnomjerno raspoređena. Evo ga. Nadjev je spreman za hlađenje, a nakon toga punjenje oblatni. Za omekšavanje oblatni poslužit ću se vlažnim krpama.
Namočit ću ih i iscijediti. Ovaj dio posla je jako važan da bi oblatne postale mekane i da se mogu rolati. Na podlogu ću staviti prvu krpu. Na nju ću staviti jednu oblatnu. Malo ću pritisnuti. Zatim preko stavljam drugu krpu. Opet malo pritisnem. Stavljam drugu oblatnu. I preko mokru krpu. Ovako ću ostaviti oblatne da se navlaže pola sata. Prošlo je pola sata. Provjerit ću naše oblatne. Zarolat ću da vidim kako se rola. Ovo ide jako lijepo. Odlično. Ovu ću maknuti sa strane. Nju ću naknadno napuniti. Prvo ću napuniti donju. Uzet ću smjesu. Otprilike pola nje. Smjesa je dosta gusta. I sada ću lagano smjesu prebaciti na oblatne, tako da je svugdje ima u jednakoj debljini. Smjesa se za sada mrvi, no kada se oblatna zarola, to se uopće neće vidjeti i biti će povezana u homogenu smjesu. Zarežite smjesu na onim mjestima na kojima vidite da je deblja kako biste je ravnomjerno raširili. I pazite da dobijete otprilike nekakav oblik pravokutnika. Vrijeme je za rolanje oblatne. Slobodne krajeve zalijepite za nadjev i pomoću krpe lagano rolajte. Kada zarolate, obavezno pritisnite oblatnu da iziđe zrak i da se slijepi sa smjesom. Evo ga. Prva rola je gotova. Prebacit ću je na poslužavnik da se suši. Na isti način zarolat ćemo i drugu oblatnu. Gotova je druga oblatna i nju prebacujem na poslužavnik. Ostavit ću ih da se osuše na sobnoj temperaturi preko noći. To je minimum za sušenje ove ukusne salame, a najbolja će biti ako odstoji 3 dana. Pustila sam salamu da se suši 2 dana i ne mogu više izdržati. Vrijeme je da je konačno probam. Stvarno je vrijedilo čekati. Ova salama baš paše u šalicu toplog mlijeka. Čokolada se savršeno stopila sa ptiber keksima i orasima te stvorila zamaman i ukusan nadjev. Inače, kao i mnogi od vas, i ja volim razne kolače s oblatnama jer su svi od reda ukusni i relativno se lako prave, a ovo mi je jedan od najdražih. Ni blagdani nisu više daleko, pa će se odlično uklopiti i na bogatije trpeze. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale recepte iz naše kuhinje pogledajte na web stranici receptura.com. Bye!